Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na redovnu konferenciju za medije. Mi danas smo došli ovdje na okretište, tramsko okretište Mihaljevec, zato što smo prošli mjesec započeli sa rekonstrukcijom okretišta koje nije obnavljeno još od 1948. godine. Znači, gotovo 80 godina se nije obnavljalo ovo okretište i kao što smo rekli, ulažemo velike napore i novac u obnovu tramvajske infrastrukture, pa tako isto tako i ovog okretišta Mihaljevac, ali isto tako kao što znate iz pravičke stanice, o čemu smo govorili više prošli tjedan, znate da grad ima već neko vrijeme problema sa naponima i izbacivanjem napona na određenim ispravljačnim stanicama koje su neke starije od 50 godina. Neke su mlađe pa su onda 37 godina, ali to je sve zapravo nužno modernizirati. Pa tako i okretišta, tako i tramvajske pruge koje obnavljamo, tako i ispravljačke stanice koje obnavljamo, a u isto vrijeme širimo tramvajsku prugu i gradit ćemo uskoro nove tramvajske pruge. I imat ćemo uskoro i nove tramvaje, kao što već imamo i nove autobuse u samom voznom parku. Ono što je, s obzirom da je gotovo 80 godina prošlo od radova ovdje, vidite i ovu nastrešnicu kako izgleda, bilo je nužno zapravo prilagoditi okretište ne samo zbog sigurnosti, nego isto tako i zbog broja putnika koji ovdje prometuje svaki dan. I tu će sad svi, ja mi reći, zakonski standardi biti primijenjeni na novom okretištu. U svakom slučaju, ono što je ključno za građane je da će nova infrastruktura nakon ovih radova omogućiti i bržu i sigurniju izmjenu vozila, kako tramvaja, tako i autobusa ovdje na Mihaljevcu. Time će znači i promet postati brži i cijelo iskustvo za građane kao putnike će biti udobnije.